Poduža kolona biciklista na putu prema Vukovaru. Sunčana nedjelja bila je izvrsna prilika da ova skupina rekreativaca sjedne na svoje bicikle te se uključi u biciklijadu koja se održava povodom nadolazećeg dana sjećanja na žrtvu Vukovara. Odajemo počast svim poginulim i braniteljima, a inače vozimo rekreativno i dosta smo vezani uz Osijek i recimo Našice i taj dio, jel? Tako da odazivamo se na sve ovakve akcije. Je li ruta bila naporna? Ma nije. Sve rekreativce ovako dobro. Vrijeme je poslužilo, odlično. Ovo je već treći puta kako dolazimo ovdje. U spomen na sjećanje pada Vukovara sada što će doći. Ja sam se odlučio zato što dolazim svake godine. Već nekoliko godina, možda 5-6 godina dolazim stalno na biciklijadu koju organiziraju Kotrljaneri. Je li naporno? Pa nije naporno. Baš je lagana vožnica, fino uživa se i baš je fino. Inače, volite biciklizam? Da, jako. Jako volim biciklizam. Bavim se godišnje izvezem 10 do 12 tisuća kilometara. Imam dva trkača bicikla i mountain bike i vozi. Ovaj događaj provodi se već više od 10 godina, a cijelu priču pokrenula je udruga za rekreativni biciklizam Kotrljaneri. Krenulo je spontano nas nekolicina još dok nismo bili udruga. Kasnije smo to kao udruga podigli na malo veći nivo. U suradnji sa Lions klubom iz Osijeka, iz Vukovara, sa veleučilištem, sa Osječko-baranjskom županijom. Kotrljaneri su konstantno tu, a sad ljudi koji dođu sa strane, od građana ili iz drugih mjesta, to ima ljudi koji su svake godine tu, ima koji svake godine neko novi dođe. Ove godine u biciklijadi je sudjelovalo 50 osoba iz raznih gradova, od Osijeka i Slavonskog Broda pa sve do Zagreba. A osim što se na ovaj način svi sudionici prisjećaju herojske obrane grada na Dunavu, biciklijada ima i humanitarni karakter. Svake godine bude natječaj za u osnovnim školama što djeca pišu pjesmicu kao za grad Vukovar i prva tri mjesta mi nagrađujemo sa biciklom, kacigom, opremom, romobilima ili nešto već. Nakon dolaska u grad heroj, svi biciklisti podno spomen križa zapalili su svijeće za pale branitelje, a zatim su nakon domjenka i dodjele nagrada osnovnoškolcima obišli i gradski muzej Vukovar.